Kako proslaviti Božić? Kako proslaviti Božić nakon toliko već proslavljenih Božića u životu, nakon tolikih dana pripreme, nakon tolikih zornica, pjesama, ispovijedi i dobrih dijela, nakon tolikih traganja i lutanja, nakon tolikih odgovora i pitanja, nakon tolikih susreta i dodira, nakon tolikih koraka, suza, pogleda i osmijeha, nakon tolikih vapaja, gunđanja i molitava, nakon tolikih svjetlosnih razočarenja i mračnih otkrivenja, nakon tolikih umora i pobjeda, nakon tolikih proročkih obećanja, sada, slugo dobri i vjerni, možeš ući u radost gospodara svoga i primiti u ruke, u svoj život i srce, osmijeh novorođenoga kralja, da i ti prepoznaš u sebi kako se baš tebi raduje. Doživi Isusa u Betlehemu i ove godine. U ime svih podsmokvaša, sretan ti Božić.